Srdačan pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju Šahovnica. Prije desetak dana u Zagrebu je održana konferencija o zakonu za žrtve seksualnog nasilja za vrijeme oružane agresije na Republiku Hrvatsku u Domovinskom ratu. Jedna od sudionica konferencije je naša današnja gošća, gospođa Jadranka Cigelj. Srdačan pozdrav, gospođo Jadranka. Srdačan pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima kao i vama i hvala na pozivu. Gospođa Jadranka je među onim hrabrim ženama koja je iz prvog lica, nažalost, pričala što se za vrijeme rata događalo sa ženama u Bosni i Hercegovini. Objavila je jednu vrlo potresnu knjigu koja se zove Apartman 102. Evo ona je ovdje. I govori o strahotama koje je prošla vi i vaše supatnice. Još 36 žena u koncentracionom logoru Omarska. Mi ćemo doći do tog dijela. Govorit ćemo i o konferenciji, što se dogodilo tamo, ali u drugom dijelu. Ali prije svega ja bih vas zapravo htjela zamoliti. Bio je peti mjesec, bilo je proljeće 92. godine. Rat u Hrvatskoj je već trajao gotovo godinu dana, barem onaj najstrašniji dio. Možete nam malo vratiti u to vrijeme? Vi ste tada živjeli sa svom obitelji u Prijedoru. Kako se tamo tada živjelo? Jeste li pretpostavljali što bi se moglo dogoditi? O je. Osjećao se rat da kuca i na vrata Bosne i Hercegovine. Naime, davne, 55. godine, moja obitelj i ja sam bila dijete tada, doselili smo iz Zagreba u Prijedor. Pošto je otac moj bio politički nepočudan, nije bio poslušnik, pa se morao skloniti. 89. godine, u stvari odmah posle onog čuvenog kongresa partijskog, počele su se već osjećati tenzije i sve je govorilo da će doći do nekog sukoba kakvoga. Pretpostavka je bila da će to tadanja JNA riješiti sa vojnim udarom, onda je počelo u Hrvatskoj. A u isto vrijeme počelo je od strane stanovnika Bosne i Hercegovine srpske nacionalnosti, navijačke strasti su počele, počeli su odlaziti u dragovoljce i javljati se i odlaziti, kako su oni zvali, na ratišta u Hrvatsku. S tih ratišta vraćali su se, mi smo to slušali po noći, to je 91. godina bila, pucajući ujutro, doista su čistoća ova gradska, lopatama skupljali čahure od metaka. Nas je bilo malo Hrvata, 5,6%. 44% su predstavljali Bošnjaci u to doba, a 42% su bili srpske nacionalnosti. Od tih 42%, ja mislim da 2% su ostali normalni. Tako da je tu počelo već provokacije. U petom mjesecu, u stvari 30. travnja, vam je Prijedor šaptom, bi rekli, pao. SDS je preuzeo vlast. I ujutro se osvanula mitraljeska gnjezda pred važnim punktovima u gradu. Ja sam išla na posao. 25. svibnja su tenkovi Jugoslovenske armije tada rušili jedno selo iznad grada koje je blizu dosta grada i otvoren je koncentracioni logor Omarska. Otvoren je koncentracioni logor Keraterm, a mnogi su zatočeni i odveženi u Staru Gradišku. To je blizu Prijedora, Omarska je. Omarska vam je od Prijedora oko 30 km. Keraterm je u samom Prijedoru. To su dva doista najteža koncentraciona logora u Bosni i Hercegovini što su bile, gdje to su bila masovna stratišta. Nećemo govoriti o brojkama, brojke ćemo prepustiti onima koji znaju o njima. One su već impozantne. Još se pronalaze mnogi, nalaze se dijelovi tijela. Kada su masovne grobnice ubacivane, pa kad je rat završio, kad se umiješala međunarodna zajednica, onda su vam na čelu sa SDS-om, naravno, bagirima kopali brzo i sklanjali te ostatke, tako da negdje je ostao dio tijela. Ljudi su poslije tražili, mislim, to je bilo strašno. Poanta onog svega, kada je
U Republici Hrvatskoj borilo se za svaki pedalj. Ja kažem, Osijek je bio bedem koji je čuvao ostatak Hrvatske. Bosna je sudjelovala u tome. Ono malo Hrvata koliko smo bili, mi smo svoje dečke slali na bojišnicu. Pripremali ih, prikupljali sredstva, oružja nismo imali, bilo nas je doista malo, ali tu su i Bošnjaci danas, kako ih zovemo, sudjelovali doista svim srcem. Bilo je evidentno da će se dogoditi nešto strašno u Prijedoru, u legendarnom Podkozarju, legendarno po Drugom svjetskom ratu i Bratstvu i jedinstvu. Međutim, vampiri se odjednom jave i pojave se užasni zubi, žedni krvi. I tako vam je grad postao jedna velika klaonica i postao je jedan veliki koncentracioni logor, osim Omarske i Keraterma. Znate, mi smo u Omarskoj znali sa željom pričati o tome kako će biti divno ako preživimo pa se vratimo kući. Zaboravljajući da je ta kuća u tom Prijedoru, u stvari u sred koncentracionog logora Omarska, 78 km u okruženju, mi smo bili okruženi samo sa srpskim paravojnim postrojbama i tadanjim ostacima Jugoslavenske armije. Jadranka, ja sam dosta čitala radio Prijedor, s obzirom da sam novinar, pa naravno da me ta informativni dio, jedna vrlo prljava uloga medija strašno u to vrijeme. Strašno su mediji imali. Pa na radio Prijedoru ste mogli čuti kako sam i ja osuđena bila na smrt. Sreća, moji nisu imali tad struje, pa nisu čuli dok sam bila u logoru. Mediji su širili takvu mržnju na području današnje Republike Srpske, ali nisu daleko bili ni na području ono od Sarajeva, pale i ono sve što je potpalo, Posavina, dio Posavine, nažalost, Doboj, Derventa, Tešanj, to vam je sve u... Ja to kažem u jednoj čudnoj tvorevini, jer mi, nažalost, danas nemamo državu Bosnu i Hercegovinu, mi imamo Bosnu i Hercegovinu koja je izgubila čak pravo naziva Republika Bosna i Hercegovina. I imamo, rekli su prvo administrativnu tvorevinu, nije, to vam je država u državi, Republiku Srpsku. Ali ono što je najstrašnije, mi imamo i Hrvatsku enklavu koja je poprilično nezaštićena. Ona je ustavom zaštićena i Republika Hrvatska bi trebala skrbiti o svakom Hrvatu na tom području. Međutim, tijekom rata, nažalost, to se nije dokazalo. Hrvati iz Bosne i Hercegovine morali su proći isti put ulaska u Republiku Hrvatsku, a to je tražeći ulazne vize ili tranzitne dozvole, kao i sve druge nacije. Znači, nisu imali poseban tretman. I to je bilo nešto strašno. To je najstrašnije bilo to. Moja domovnica je u Zagrebu, ja do nje ne mogu. Dva put sam pokušavala u Hrvatsku ići i voditi svog sina sa sobom. To mi je najveći kapital. Drugi put sam uspjela zahvaljujući norveškom veleposlaniku. A prvi puta su me vratili. To su te bolne uspomene. A što se tiče ove konferencije, da se malo vratimo na nju. Ja bih taj dio ostavila za kraj, a ipak bi se sad vratila. Dakle, dva mjeseca ste bili u logoru. 57 dana. Prolazili, ne mogu reći dobro i zlo, nego zlo sa... U koncentracionom logoru Omarska i u logoru Trnopolje, koje je u to doba kad smo mi prebačeni, zahvaljujući stranim novinarima koji su prodrli, bili u nenajavljeno, negdje pukla veza između Banja Luke i Pala, pa ih nisu upozorili. Strani novinari su predvođeni sa Penny Marshall i Ed Vulijanijem, koji danas doista strašno je aktivan na području Bosne i Hercegovine, nastojeći pomoći im da steknu status države. Oni su među prvima ušli i Roy Gatman. No, to su tri hrabra novinara. Nas žene su brzo potrpali i prebacili u Trnopolje. A onda kad su stigli novinari u Trnopolje, nas su skrili u zgradu mjesne zajednice. Nas žene su tvrdili da žena nema u logoru. Koliko vas je bilo tada? Tada nas je 32 bilo, 5 je ostalo i 5 je ubijeno.
od tih pet, u stvari su dvije ubijene u Omarskoj, a tri su ubijene na putu kao prema razmjeni, negdje prema Bihaću. Mene su prozvali isto za razmjenu, međutim, netko je viknuo vani da nisam za razmjenu dole u Bosni, da će za mene Franjo dati. A ja sam znala da ne vrijedim pola pišljiva boba, mislim. Će za mene netko dati, neće dati ni 50 kila brašna. Baš mi je bilo sve jedno. Jer je rat i ovdje bio. Koliko je život vrijedio tada? Ništa. Ništa. To vam je, vi ste svaku sekundu koju ste proživljavali, ona je trajala toliko koliko traje ljudska godina, inače, normalno. To je bio trenutak, već druge sekunde ste mogli biti mrtvi. Ovisilo je o volji stražara. Jadranka, ono što sam u knjizi pronašla, dakle, misli zapravo cijelo vrijeme na obitelj, na sina. Kakve ste imali informacije? To nije održalo. Znate što, moj sin, njegov otac je Makedonac. Jedan dan su rekli da su doveli Makedonca jednog. Ja vam ne mogu opisati taj osjećaj koji čovjek proživi. Na svu sreću nisu, Makedonci nisu bili u ratu sa Srbima, jer već su bile dole američke baze. Pa se nisu usudili. Tako da kad su ga par puta uhitili, rekli su ti si Kirin, pa su ga pustili. Ali međutim, par puta je dobio i strašnih batina. Jer se ne zaboravlja, on je kršten kao katolik. Koliko godina je imao tad? 18. Moj najveći strah je bio da će ga mobilizirati. Što se njegovom prijatelju dogodilo školskom, njegova majka je bila u logoru. On je dijete iz miješanog braka, majka Bošnjakinja, otac Srbin, i on je obukao srpsku uniformu. I kad je moj sin rekao, Saša, pa mame su nam u logoru. Ako su kurve krive, kaže, neka su tamo. Evo, to vam je bio odgovor. Onda možete shvatiti kolika je indoktrinacija bila kod tih mladih ljudi. Smatrali su da idu za jednu pravednu stvar. Karadžić je doista uspio, kao dobar psihijatar, isprati im mozgove. Međutim, nije im bilo teško izraniti i isprati mozgove. Sjetimo se na Čertanija, pa san u velikoj Srbiji koji je bio. Ali ja vam ne mogu opisati osjećaj majke koja strepi za svog sina jedinca, kao što vam ne mogu opisati osjećaj moje prijateljice koja je sa mnom bila u logoru, čiji su sinovi blizanci bili isto u logoru. Ispod nas u prostoriji. To su strašne stvari. Prvi put smo poželile da imamo djecu. No eto, što da vam kažem sad, kako se osjeća majka koja se boji mobilizacije, koja ne zna da li joj je dijete živo, koja žali što uopće ima dijete. I svih tih dana pokušala sam dočarati njegovu sliku i nisam mogla. A onda smo odlučile mi žene, ako ne budemo više mogle podnijeti, znali smo da je okolo minirano, da ćemo jednostavno krenuti prema vratima držeći se za ruke i potrčati prema tom minskom polju. Je bilo saziv žena vam je bio 75% fakultetski obrazovane. Hajoj. Inače ste mogli u Omarskoj, mi smo znali se smijati, napraviti Vrhovni sud tadanje bivše Jugoslavije, koliko nas je pravnika bilo. Jednu dobru bolnicu, koliko je liječnika bilo. Fina ima premalo ekonomista, koliko je bilo ekonomista, građevinskih inženjera, elektroinženjera. Škole su mogle biti opslužene sa svim profesorima, tako reći, koji su pokupljeni. Tako da se je gledalo obezglaviti narod, dva naroda, intelektualno obezglaviti da ne bi mogli djelovati. I takvih ljudi je najvećim dijelom i pobijeno. Kako ste uspjeli izaći iz logora, povrata kući, što vas je čekalo kod kuće? Ti novinari koji, rekla sam, koji su prodrli, muškarci su im rekli da smo mi žene zatvorene u toj mjesnoj zajednici gdje su nas iz Omarske prebacili, ali nisu im dali pristup k nama, gdje se tvrdilo da žena nema u logoru. Nakon toga su nas jednostavno prozvali i rekli da idemo kući.
I to vam je... Puste vas pješke, pa sad ako stignete kući živi, to je, imate vi dosta od Trnopolja gdje smo bile prebačene iz Omarske. To vam je oko 12-13 km, idete po vrelom asfaltu, 3 sata i 5, sata, i 5 minuta je bilo poslije podne. I sanjate kako ćete doći doma, istuširati se i prvo leći na spavat. Doma saznate da nema vode, nema struje. Nema se tako reći šta ni jesti. To je, svi su živjeli od mahuna. Mahune smo svi zamrzili do kraja života. Jer ta godina je bila rodna, a ljudi su donosili samo mahune na plac. Oni koji su smjeli. I ja sam čula da dolazi Međunarodni crveni križ od susjeda. Imala sam tada 58 kila. Smršala sam još 2 kile u Zagrebu jer mi je bio ovdje prije, mislim, više nego dobar. Pod navodnicima. I rekla sam tati da me vodi pred Srpski crveni krst. I ljudi kad su me vidjeli, počeli su govoriti, Hrvati koji su još ostali, u naše ime ne govori Jadranka. Ja sam jedina od predsjedništva Prijedorskog HDZ-a faktički preživjela bila. Bila sam zamjenica predsjednika. I progurali me napred. Tata me je probao primiti, ali ja sam išla napred. Išla na pregovore sa jednim prljavim u stvari ciljem. Ne da pregovaram za druge, nego da samo gledam kako svog sina da izvučem van iz tog pakla. To je onaj egoizam koji jednostavno svaka majka u sebi nosi. I uspjela sam. Ali to bi bila strašno duga priča kad bi vam se ispričala ono što se dogodilo. Tako da danas, da se vratimo na ovu konferenciju, čije zaključke imate ovdje na stolu. Kada sam čula, a zahvaljujući jednoj hrabroj ženi koja već 5 godina uporno se bori, to vam je gospođa Marija Slišković, koja je izvrgnuta bila tračevima, smicalicama, insinuacijama, čak sudskim sporovima je izložena, ali uspjela, zahvaljujući potpori njene obitelji, prije svega izdržati sve te udarce i pritisnuti Ministarstvo branitelja da se donese kakav takav zakon o statusu i pravima žrtava seksualnog nasilja. Rodna ravnopravnost je tu. Zakon je svaki manjkav. Svaki može trpiti izmjene i dopune. Ali ovaj je doista manjkav u cijelosti. Iz tog razloga što je u sukobu sa Ustavom. U sukobu je sa mnogim drugim zakonima. Donosio se na brzinu, vlada je bila na odlasku i on je doista na brzinu donešen i vjerojatno nije prošao one filtre koje je trebalo. Saborski zastupnici su to, mada to je jedan zakon gore ili dole, izglasa i završavamo svoj mandat. Međutim, to ne znači da se on ne bi sada trebao izmijeniti i dopuniti. Naime, ja sad ne govorim, netko bi rekao, ja govorim iz svog osobnog interesa. Kao hrvatska državljanka, po rođenju sam Hrvatica, rođena sam na adresi Palmotićeva 29A, znači nisam došla da me rodi majka ovdje, nego sam tu i rođena, tu smo živjeli. Ja nemam nikakva prava. Niti ovdje, niti u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini iz jednostavnog razloga što su i oni donijeli jedan, u stvari nisu donijeli niti zakon koji govori o seksualnom nasilju, nego su donijeli zakon o civilnim žrtvama rata gdje se između ostaloga pominju i žrtve seksualnog nasilja koje primaju naknadu od 580 konvertibilnih maraka mjesečno, ali pod uvjetom da žive na području federacije. I sad vam se događa ono što se nekad događalo za vrijeme partizana. Dovedete dva svjedoka, potvrdu od doktora i ne mora značiti da ste bili silovani, dobijete potporu. Žene koje su bile u logoru, pretežno su dislocirane van federacije, ne primaju ništa, tako ne primam niti ja. Ja nemam pravo ovdje u Hrvatskoj. Moje prijateljice koje su sa mnom bile u Omarskoj ili Keratermu ili u drugim logorima nemaju pravo jer ne žive na području federacije. I to je mi jedan začarani krug koji bi Republika Hrvatska sa dobrom voljom mogla itekako, pošto je članica Europske unije, što Bosna i Hercegovina nije,
znači Bosnu i Hercegovinu ne obvezuju ni deklaracije, ni konvencije, niti bilo koji međunarodni pod, samo je članica Ujedinjenih naroda. Republika Hrvatska bi mogla pokrenuti pitanje bilateralnih ugovora sa Bosnom i Hercegovinom. Ovdje ima žena koje su kao i ja prošle potpuno isto. Znači, Bosna i Hercegovina neka preuzme svoje državljanke i neka im šalje ovdje novac, a Hrvatska neka preuzme svoje državljanke koje su stradale na području Bosne i Hercegovine. Nema ih mnogo, možda sam ja i eventualno možda još jedna. I to se ugovorom lako riješi. Jer imate, kad sam rekla o sukobu sa Ustavom, jedna vrlo osjetljiva kategorija, naime, pripadnici HVO-a primaju mirovinu od Republike Hrvatske. Nisu bili državljani Republike Hrvatske. Bili su branitelji. Ja ću vam reći, i ja sam bila branitelj. Jer biti dole, osnivati HDZ, a posle doći ovdje, ne potražiti sklonište u nekom sabirnom centru, nego se baciti u utakmicu, na bojišnicu, voditi novinare, i to se zove boje. To sam vas, Jadranka, htjela pitati. Zapravo, ja stvarno divim se vama i svim ženama koje su nakon svih tih strahota odlučile progovoriti što se događa. Zato je doista trebala nadljudska hrabrost. Reću vam, to treba zahvaliti ženama iz logora Omarska. Mi smo sjele nas 11 i dogovorile. Kad svi šute, mi ćemo, šutile su i žene iz Hrvatske, mi ćemo krenuti u bitku. I mi smo uspjele, mi smo doista uspjele dobiti tu bitku. Mi smo uspjele da je 95. godine silovanje ušlo kao kategorija ratnog zločina u pravilniku o kaznenom postupku u Den Hagu. Mi smo uspjele da se to pročulo. Mediji su u cijelom svijetu. To je doista, mi smo to nazvali jedno vrijeme moda stradanja. Prvo sakralni objekti, pa onda životinje, pa onda logori, pa žene, mislim. Pa smo iskoristili trenutak kad je bilo za žene, pa idemo ispričati što se dogodilo na tim prostorima. Ja sam jednom Holbrooku rekla da je on besramno sjeo u avion i u avionu tražio zemljopisnu kartu da vidi kud uopće putuje, a išao je sređivati na ovim prostorima stanje. Zato su živi svjedoci u Foreign Press birovu u New Yorku, gdje je bio gospodin Šatuk, koji je, kad je čuo moju rafalnu paljbu, pobjegao odmah van, gdje je gospodin Nobilo bio naš veleposlanik pri Ujedinjenim narodima, kulturni ataše je bio Jakov Sedlar, moj engleski. Govorim ga, ali ne tako tečno, pa sam ga zgrabila za kravatu i rekla, prevodi čovjek. Ovo je rekao da možemo uz večeru, i sad je o meni počeo pričati priču. Ja mu rekla da on nema tako visoke lotre da se popne do moje razine, da mi idemo na večeru. Tako treba. Jer je to doista, mislim, posle se on ispričavao po novinama, došao i u Sarajevo, pa u Ljiljana, ali je to amoralno ako ti ideš na područje, na neko koje ti je, ne znaš ni na kojem kontinentu je u ostalom. Jer to je stvar obrazovanja, mislim, njihovo obrazovanje je malo drugačije nego naše. Mi smo morali njihov ustav učiti za razliku od toga što oni naš nisu morali. Da podsjetimo možda gdje ste vi sve bili i ukazivali na to što se događalo ovdje za vrijeme rata. Pa mogu vam reći, zato imam 29 međunarodnih priznanja, ne ponosim se njima, jer to vam je, to su priznanja na, ja bih rekla, krvarina. Ali Evropu sam cijelu obišla. Dobar dio azijskih zemalja i Afrike. I ovdje na mnogo konferencija sam bila. U Den Hagu nisam dobro došao svjedok iz razloga što sam odbila svjedočiti protiv Duška Tadića, jer je rečeno da je on mene silovao. Ja valjda znam tko me je silovao. On me doista nije. On je kriv za druge stvari. Strašne zločine je napravio i tad sam upozorila bila da treba te ljude prema kojima su zločini počinjeni i svjedoke koji su to gledali njih ispitati, ali ja ne želim govoriti protiv čovjeka kojeg sam vidjela na televiziji. Postala sam, eto, počasna državljanka, to me iznenadilo, Francuske.
prvo. Francuske. Francuske i tada je Francuska ukinula vizu za Republiku Hrvatsku, za državljane Republike Hrvatske. Tada je gospodin Ivan Šimunović, zajedno sa tadanjim zamjenikom ministra vanjskih poslova gospodinom Sanaderom, zaključili su da mene treba držati kao kap vode na dlanu. Ja danas živim kao kap vode na dlanu od 1873 kune mjesečno mirovine. To je meni moja Hrvatska dala, zahvaljujući drugarici Jadranki Kosor, koja je nastojala me eliminirati od prvog dana, rekla da nismo isto i nismo. Ja sam prakticirajući vjernik od rođenja, a ona je završila Kumrovečku školu. Nažalost, takvih i jako mnogo. I ti ljudi ne prežu ni od čega. Ali meni nije žao. Ja svoju istinu imam, nje se ne sramim, ni njegovog suda se ne plašim, on i tako sve moje grijehe zna, a ima ih, imam i ja svojih grijeha, naravno, ja kažem sve u njegove ruke i Sveti Mihajl zakrili moj put. Jadranka, zakon nam je znači manjkav, još je nedorađen, nikakav je. Jeste li negdje naišli u nekoj državi, a nažalost ratovi su takvi da se takve stvari događaju? Postoji vam, nažalost, Ruanda je krenula sa, jer iza nas je Ruanda stradala, krenula, ali nisam, ne bi vam mogla reći sada decidirano da li su napravili zakon. Međutim, postoje zato konvencije i deklaracije evropske i svjetske koje su obuhvatile problem seksualnog zlostavljanja žena, jer sad je to postalo sve to pravilo. U svim ratovima vam se sad to događa. Dobro, o tome se govorilo čak u doba Svetoga Augustina. Pa se ušutilo, jer poslije bio sram. Uvijek vam je propratna pojava i silovanje usputno žena u svakom ratu. Međutim, ovo je bilo organizirano silovanje. Dio vojne strategije zapravo. Da, dio vojne strategije. Poglavito u Bosni, jer Bosna kao izrazito patrijarhalna sredina, to je bio pritisak da se napravi etničko čišćenje. Naime, muškarac ne može podnijeti to poniženje da mu je žena stradala i on se miče sa tog područja. To vam je u Kosovu i na Kosovu. To se ciljano. To je doista jedna vojna doktrina koja je preuzeta od JNA, primijenjena u ovom ratu. Pa ni u Republici Hrvatskoj žene koje su prošle seksualno zlostavljanje u ratu nisu uvijek dobro došle i primijetite da se gurka ili vam pokaže ovako, ili je to podsmijeh ili je nevjerica, što je žalosno. Što je doista žalosno, jer vjerujte da nitko ne bi rekao svoj jad ako ga nema. Evo ja ću podsjetiti prije nekih 5 godina. Bila je jedna tribina, zapravo okrugli stol. Dakle, to se tad u Novinarskom domu u Zagrebu prvi put dogodilo da se otvorila tema seksualnog zlostavljanja i gospođa Snježana Maljak, koja je inače Vukovarka, koja je također žrtva. Tada je prvi put, tada je prvi put javno ispričala što se dogodilo. Točno. Javno. Točno. Po pitanju nje, dakle, to je točno. Nešto što je bilo u njezina 4 zida u najužoj obitelji, 20 Jako minuta. Ako se sjećate, teško je govorila. Da. Tihim glasom na momente je plakala. I ja sam je duboko razumila. Prvi puta vam je najteže. A poslije shvatite da niste sami i da postoje ipak ljudi koji žele pomoći. Ja se toplo nadam da će ova vlada, ja sam razgovarala i sa ministrom Medvedom koji je voljan, da se naprave izmjene i dopune. Međutim, ima jedna anegdota. Rekla sam na početku. Meni su poslali da napravim svoj kurikulum, da dam potvrdu od mirovinskog koliko sam radila kao pravnik, da pošaljem preslik svoje diplome, kao da se zapošljavam. To mogu sve dobiti u vladinom uredu za zaposlenike, jer ja sam bila jedno vrijeme jedan dužnosnik. Pa su sve te podatke mogli dobiti tamo. S tim da budem zamjenski član. Onda sam ja rekla kako doista, to su e-mailovi išli. Ja sam se zahvalila i rekla da se ne osjećam dovoljno educirana za problematiku seksualnog zlostavljanja žena. Pošto imam samo 29 međunarodnih priznanja za taj posao, jedno od tih je od Francuske odvjetničke komore koju uz mene prije mene dobio Nelson Mandela. Na to sam posebno ponosna.
Zatim časopis MS, to vam je najveći feministički časopis, a feministkinje nam nisu bile baš sklone, ali mene su proglasile jednom od 7 žena koje su označile 20. stoljeće. Inače, po zanimanju sam sada umirovljenik sa diplomom Pravnog fakulteta iz Sarajeva. Prema tome ne osjećam se sposobnom da sudjelujem kao zamjenski član u tom povjerenstvu. Zahvalila se i srdačno ih pozdravila. Da, možda će gospođa Vesna Pusić to preuzeti na sebe kao osoba koja ili je velika Vesna Teršelić, ili gospođa Vesna Teršelić, koja je strahovito mnogo pomogla, ali nažalost nečem drugom, a ne nama ženama. A iako je dobila golema sredstva u svoju organizaciju. Evo, te dvije osobe doista bi mogle napraviti za nas jedan zakon koji bi zadovoljio sve. Evo, ja ću ovdje, dakle, ima 3 zaključka. Ja ću stvarno u jednoj skraćenoj verziji pročitati te zaključke, pa možemo malo komentirati. A zapravo u prvi mak se čini, ne mogu reći smiješno, jer taj izraz ne ide. To je otprilike kao kad se ono govori da netko, ne znam ja, treba imati, ne znam, svaki dan kilogram kruha ili ne znam koliko za prehranu, recimo. Toliko zapravo zvuči banalno jer je premalo, premalo u odnosu točno. Na ono, pogotovo one koji su u toj cijeloj problematici i znaju kakva je to šuma i kakvi su to problemi. Ovo je doista toliko malo da mi je čak i neugodno to i pročitati, ali evo, taj dio recimo. Prvo je, dakle, država prema svakoj žrtvi treba pristupiti individualno u skladu s traumom koju je žrtva pretrpjela i psihičkim stanjem u kojem se žrtva nalazi, nastojeći postupak utvrđivanja statusa učiniti što manje nelagodnim za istu. Mislim, prije svega, ja ću vam nešto reći. Kad su mene pozvali u Ministarstvo branitelja da dam iskaz, to vam je došla žena. Ja ne znam da li je iz Ministarstva pravosuđa, da li je psiholog ili je pravnik ili što je. Prvo nije znala na kompjutor, nije našla šifru. Vrata su bila otvorena, paradiralo se, ja sam trebala davati iskaz. Tajnost, mislim, je bila, znate kako, zajamčena. Da. Ja joj nisam ništa rekla, ja sam to svoje izbiflala, bila u skraćenom obliku, potpisala i rekla sebi, sad si bila, nećeš više tu dolaziti. Drugo, terminologija koja vam se služi ovdje je više nego uvredljiva. Vi imate upravo dijelove u ovom zakonu sad postojećem, ono šta sve se moglo ženi dogoditi, koji liče na voajerizam. Doista na voajerizam. Žrtva seksualnog zlostavljanja u ratnim uvjetima je žrtva seksualnog zlostavljanja i stop. Zakon je trebao omogućiti toj žrtvi satisfakciju obeštećenjem novčanim da bi joj poboljšao standard njenog života, a ne resocijalizaciju u društvo, nego da ona ne razmišlja da li će imati sutra čime platiti kruh. Mene je naljutilo kada sam čitala rješenja kojima su mnoge žene sa svojim zahtjevom odbijene, jer je primila invalidninu za seksualno stradanje, gdje je bila i povreda fizičkih. Pa znaju li oni što je obeštećenje za sram, traumu koja se prođe psihička, odvojiti od te invalidnine? I izračun koliko je invalidnine ili nečega dobila tijekom proteklih godina, pa ne može dobiti sada ovo. Ako nešto nije nasljedivo, i zove se obeštećenje, zar je država tako nisko spala da ne može izdvojiti koliko tih žena ima? 100 kod prilike, 2000. 180, ja sam čula je. Samo što, nažalost, tako sve je. Žene nisu, kako bih rekla, nisu se sve oglasile, ima njih još. A ovdje razbacuju se sredstva, domjenci se plaćaju, mislim, nijedan zastupnik nije rekao meni visoka plaća. Ja sam rekla davno, mogu me i objesiti ako hoće na Trgu bana Jelačića. Kad budemo imali švicarski model ulaska u parlament, a to je donio si onoliku plaću koliko si donio, toliku ćeš i imati, mi ćemo imati tada parlament. I tada će biti nešto u redu. I toplo se nadam, kako nažalost živimo još uvijek u muškom društvu, ali na sreću imamo ženu predsjednicu, da će možda ona nešto poduzeti, kao žena,
koja zna, bila je i na prvoj crti bojišnice, ne zaboravimo da je odlazila u Afganistan. Vidjela je kako izgledaju i žene u Afganistanu, vidjela je i nas žene okolo. Pa mogla bi stati kao pokrovitelj nad taj zakon, evo to je moj prijedlog, gdje bi ona mogla djelovati. Vjerujem da će tako i biti. Evo, dakle, drugi zaključak vezano za ostvarivanje materijalnih prava koja pripadaju žrtvama seksualnog nasilja. Dakle, velikom broju žrtava uskraćeno je ostvarivanje prava po zakonu. To što sam rekao. Evo, to je to dakle. Dakle, ukazujemo na nužnost izmjena dosadašnjeg zakona. Dakle, nešto točno što je već davno trebalo biti napravljeno. Je. Ovaj zakon koji je sada, on je već znak dobre volje da se nešto napravilo, ali on vam je sklepan s brda, s dola i to se vidi. Ja kad sam ga čitala prvi puta, ja sam se križala. Prije svega, zakon da bi bio dobar, on se ne računa kvalitetnim zakonom po broju stranica, nego po sadržaju koji sadrži. On mora biti jezgrovit, razgovjetan, razumljiv i primjenjiv. To su osnovna četiri pravila. I evo, treći zaključak. Upozoravamo i na problematiku žrtava seksualnog nasilja hrvatske nacionalnosti u slučajima kada je nasilje počinjeno na teritoriju BiH, a žrtve danas imaju prebivalište u Republici Hrvatskoj. Evo, to ste spomenuli da zapravo je. Vas nema puno. Nema. Doista nema mnogo. I to je tako lako sa reciprocitetom riješiti bilateralnim ugovorom. Mi ćemo platiti vaše ovdje, a vi platite onima koji su tamo. I to je to. To se sa Bosnom i Hercegovinom napravi. Jer ako se treba stati iza hrvatskog naroda, pa stani iza svakog hrvatskog čovjeka, bio on muškog ili ženskog roda. I neće ti to opteretiti budžet. Mislim, onako u banani sa budžetom, ali ovo ti sigurno neće niti donijeti nešto, niti oduzeti nešto. Nego će ti donijeti ugled u svijetu da si se pobrinuo za svakog svog državljanina sukladno odredbi Ustava, da su svi pred Ustavom isti. Da si primijenio ustavnu odredbu. A sad sam htjela zapravo podsjetiti na ono što se dogodilo u Orašju, na 10 Hrvata koji su uhićeni, koji su evo sada u zatvoru. I zapravo čini mi se kao da je nas u Hrvatskoj taj strašni događaj zapravo ono prodrmao i podsjetio da praktički rat u tom svom jednom segmentu još nije gotov. Pa možda evo da podsjetimo. Ne samo u tom, u mnogo segmenata rat još nije gotov. Oružje ponovo zvecka. Balkan je vrlo trusno područje. A što se tiče uhićenih članova i pripadnika HVO-a, vi ne zaboravite da Hrvatska nije djelovala ni kada su počela prva uhićenja 1992. godine. Sad je djelovalo, ali to je vrlo, vrlo mlako djelovalo. Trebalo bi podsjetiti Bosnu i Hercegovinu da su ti pripadnici HVO-a zajedno sa HVO-om sačuvali onaj prostor federacije koji je ostao. Ušli u Bihać, nahranili vojnike koji su bili iscrpljeni. Da je u Bihaću tvrtkova brigada bila koja se borila cijelo vrijeme zajedno sa pripadnicima BH armije. Mala je bila, ali jaka. Da je jedan Hrvat liječnik, kirurg, radio 24 sata dnevno u Bihaću, spašavajući jedne i druge. I neka se sjete kakav je bio pozdrav bratski, prijateljski i topal generala Dudakovića i generala Gotovine na granici kada je rat završen. General Dudaković se zahvalio Hrvatskoj vojsci. A Derventa je u rukama Republike Srpske. U njoj je živio hrvatski živalj najvećim dijelom. Branili su je BH armija i HVO i HV zajedno. O tome se šuti. A ovdje u pravu vam je uvijek ne možete nikoga proglasiti krivim dok ne dokažete njegovu krivnju. Pa prema tome ne možete ga ni uhititi. Morate imati vrlo čvrste argumente. Ali ja se nadam da će ovog puta Republika Hrvatska zaštititi taj dio svog naroda koji joj pripada. Jer u Hrvatskoj vam je skoro sve poteklo iz Bosne i Hercegovine, koja je nekad bila kraljevina Hrvatska.
Ja ne sumnjam da će ovoga puta Hrvatska doista odraditi ono što treba. Ali evo, htjela bih podsjetiti na žrtve, na primjeru Prijedora. Evo, ja ovdje imam brojke. Kad kažem brojke, to jako strašno, hladno zvuči. Jako mnogo djece je stradalo. Ne, nažalost, to je tako. Evo, 102 ubijene djece. To je koliko se zna. Da. 256 usmrćenih žena, 3173 istrebljenih civila. Ne znate koliko je maloljetne djece bilo u logoru Omarsko? 257 zatočeno maloljetnika. Curica i dječaka. Ne, samo dječaci su bili. To su sve strašna saznanja, strašna činjenica. Evo, možda 31.000 zatočenih u logoru. 53.000 žrtava progona i deportacije, 28 osuđenih za ratne zločine, dakle, na osnovu ovih brojki. Govorimo samo o Prijedoru, a što je sa drugim mjestima oko? Cijela Bosna vam je bila krvava Bosna, u stvari. Cijela Bosna. Baš krvava Bosna. U Banja Luci na Tunjicama je strahovito mnogo ljudi pobijeno. Gledala sam, čekala sam u Davoru, kada su protjerivali iz Banja Luke Hrvate i Bošnjake, pa su ih odvlačili u Žbunje gdje su im otimali zadnji dio što su imali za imovinu. One izbjegličke karirane torbe su plutale niz Savu. Ljudi su dobivali batine, ali su uskakali u čamce samo da se dokopaju Hrvatske obale. Nažalost, mnogi Bošnjaci su to zaboravili. I sad se opet razvijaju neke negativne strasti, što se ne bi smjelo. Jer oba dvije države, u stvari ovo nije država još uvijek, ali evo oba dva prostora su strahovito visoku cijenu platili. Ovi da imaju barem taj komadić federacije, a mi da imamo svoju državu. Da bi opstali u dobrim odnosima, Republika Hrvatska može doista pomoći Bosni i Hercegovini da postane država. Evo, s obzirom da imamo ovdje, kako kažem, brojke, a u biti za brojki su životi ljudi. Kozarac, 800 ljudi. Briševo, Raljaš, Muštanica, oko 100 ljudi. Dakle, Briševo vam je u jednoj noći 86 ljudi, to je hrvatsko selo. Stara Rijeka je potpuno bila skoro očišćena, hrvatsko selo. Selo Šurkovac, u njemu se vratilo se nešto malo, 300 i nešto starih ljudi. U Prijedoru vam živi 5 Hrvata, to su umješanim brakovima. Dovoljno je pozvati uvaženog biskupa Komaricu, pa ću vam reći koliko mu je stado ostalo i kako to stado živi. Jadranka, evo mi imamo još 15 minuta, možda malo da se vratimo na vas. Kako ste vi nakon svih tih strahota uspjeli, kako bih rekla, svoj život opet staviti u jednu cjelinu? Kako ste se vratili sebi? Znate što, ima nešto, ima jedna legenda o mojoj obitelji. Mi smo vrlo čvrsti. Znamo negdje na sitnicama pucati, ali smo inače dosta čvrsti. Ja vama djelujem dosta čvrsta osoba, ja sam uspjela samokontrolu. Doista samokontrola. Kad kažem čvrsti, ima legenda u Sarajevu zapisana. Kada je u tursko doba bilo pravo prvonoćenja, moj prapradjed se ženio i poslao mu je Turčin po mladu za pravo prvonoćenja. Iz Kiseljaka potječemo, inače. Turčin je dobio glavu glasnika u Bisagama, nož u konjske sapi je bio zabijen, a cigel je otišao si u hajduke. Ta legenda obvezuje me u stvari na jedan način i obvezuje me moj sin, koji kada sam ja bila na putu da kapituliram je rekao 2 godine sam imala teški poremećaj spavanja, u stvari nisam skoro uopće spavala, jednu noć je došao, to su bile podstanarske rupe. Došao na vrata i rekao, ako nećeš živjeti radi sebe, ono si dužna radi mene živjeti. Mislim da me je to trgao. Zatim ušla sam u Međunarodno društvo za ljudska prava iz Frankfurta, gdje sam stekla jako mnogo prijatelja.
jedna prekrasna organizacija koja je od 1991. godine pomagala Hrvatsku koliko god je mogla, evo i sad u Slavoniji, za djecu Slavonije. Malo prije sam slušala emisiju o natalitetu. Za djecu Slavonije skrbe na taj način da šalju odjeću, obuću. Svaka tri mjeseca šleper dolazi od 25 tona. Neki put se novac pošalje jer postoji kod nas organizacija 8+, to se zove osmero i više djece. Sad su smanjeni na 5+, rijetko ko se odlučuje već ići na osmero. I ta organizacija je mene uzela bila pod svoje. Da, baš su me uzeli pod svoje. Gdje su djeca, to je život. Da, jer mi smo inače pod rijetlom davno, davno, tako je i došli su u Kiseljak, Cigelji su bili Zigeli, Njemci, ali smo ušli u hrvatsku enklavu, područje gdje su Hrvati ženitbom, udajama, postali smo Hrvati, katolici smo bili. Moja baka je Sičanica, moj djed je Cigelj, Sičanice su iz Fojnice, ovo je Krešovo Kiseljak. Moj otac je davno, davno otišao iz Sarajeva gdje je rođen, otišao je kao dijete u Zagreb. Tu je upoznao mamu Zagrebčanku, evo, tu sam i ja nastala. I u meni se neki bunt, znate, to je, ja to kažem, mama je pod rijetlom inače Zagorka. Valjda ona čvrstina Njemca, miješana sa bosanskom čvrstinom, vjerojatno negdje ima i hercegovačke neke tvrdoglavosti, i Zagorska. To je strašan miks. Naravno da sam izašla na kraj s tim, samo da kažem vam kako sve glatko ide i da nemam neki puta svoje krize, imam. Svatko od nas je samo čovjek od krvi i mesa i ja znam puknut neki puta. Jadranka, gdje su žene s kojima ste vi bili apartmanu 102? Pet žena je umrlo od posljedica. I to pet je ubijeno, pet žena je poslije toga umrlo i skoro nijedna nije zdrava. Rasute su po svijetu, ne žive na području federacije, mislim da samo jedna živi i snalaze se kako znaju i umiju. Sreća pa smo imali svoje struke. Bilo je i pranja zahoda i čišćenja stanova i po svijetu, mislim, ali nismo eto gladovale. Jedino što smo imali običaj kada smo se nalazile, sjednemo za stol i odjednom šapćemo, ne usudimo se govoriti. To je ono pošto smo šaptali u logor. To je jedno prijateljstvo. Bile smo samo tri Hrvatice, ostalo su bile Bošnjakinje i jedna je bila Srpkinja. Koja je, i to starija žena, koja je zaglavila tu jer je bila udovica Hrvata i to 20 godina prije umro. Ali smo ostale povezane. Možemo se između sebe posvaditi, ali nitko nas ne može posvaditi. Jer ja sam naišla na podatke, primjerice, da neke od žena zapravo izbjegavaju žene biti u društvu sa ženama s kojima su prošle te strahote. Nije točno. Zapravo... Nije točno. Biti to nije dobro jedna... izbjegavati. Da, nije. Naša dobro. Grupa je jedna, kažem vam da je ta grupa i krenula u bitku i napravila dosta. Tu priču smo pronijele po svijetu, u stvari, ta grupa Omarska. I nazvali su nas grupa Omarska. Mnogi su nas zloupotrebili gradeći svoja imena na nama. Nama je bilo svejedno, bilo je važno da su preuzeli priču i da priča ide dalje, da nekome dođe do uha. Znali smo i da zarađuju na nama i to nam je bilo svejedno. Jer je priča morala ići za neko buduće vrijeme, jer ratovi se stalno događaju. I kažem, i dogodit će se i ponovo, vjerojatno i ovdje, ovo je trusno područje, ovo nije ništa sređeno u stvari. Mi smo već u hladnom trećem svjetskom ratu. Kad postane vruć, bit će nam i tak svejedno svima. Što biste preporučili ženama koje još šute o strahotama koje su prošle? Tim više što je, evo, taj zakon je takav kakav je, još će se raditi na njemu. Ja vjerujem da će na kraju biti onakav kakav treba biti. Još će vjerojatno puno vremena proći, ali žene netko ipak imaju... Netko je introvertan rođen. Netko je ekstrovertan. Ali tu introvertnost možda bi bilo bolje pobijediti i pristupiti grupi koja je podijelila iskustvo koje i ta žena nosi. Naime,
ne trebaju psihoterapeuti tu. Dovoljno je da žene razmijenjuju svoje iskustva i dobra volja da si pomognu. I jedan vođa koji će ih voditi. Evo ova zaklada Sunčica. Te žene sad pjevuše. Te žene se druže, žive, te žene su prijateljice. Žive, počele su svoje živ, proživjele su. Više ih nitko ne pita. Rekle su glasno, prvi puta je najteže reći. To je strašno reći prvi puta glasno što vam se dogodilo. Za mene je bilo dovoljno reći da sam iz Omarske, međutim ja sam u to vrijeme bila opterećena pričom o Vukovaru. I kad sam dolazila u svijet, svi su oko mene slinili čekajući pikanterije logora Omarske. Ja sam 5 minuta pričala o tom logoru da bi napravila paralelu i otišla na Vukovar i Škabrnju. Pa sam rekla da je zločin doktorirao u Vukovaru, a ušao u Akademiju znanosti u Bosni. I onda sam vam pričala o Vukovaru, što se događalo, o Hrvatskoj. I u tom trenutku sam u stvari zaboravila šta ste ih htjeli pitati, jer ih je počelo zanimati taj prostor. Zato što mediji nisu sve prenosili. Vi imate jednu divnu knjigu koja je sačinjena od članaka inozemnih i domaćih medija. Zove se Kronologija rata, izdao je Hrvatski informativni centar u kojem sam ja počela raditi. Pružio mi je ruku Ante Beljo kad je čuo to što je bio na osnivačkoj skupštini HDZ-a u Prijedoru, odnosno u Ljubiji. Kad je čuo da je tu došao, eto, preživjeli, a da je ubijeni predsjednik Silvije Sarić, moj kolega po struci, nažalost nije preživio i potpredsjednik Jozo Maračić isto nisu preživjeli. I on me zaposlio. I je smatrao da će na taj način natjerat me da ne razmišljam o svom problemu, ali da ću imati dovoljno žara da govorim i da otvaram vrata koja je neki puta bilo teško otvoriti. Ja jesam otvarala i od političara i ušla sam u britanski parlament kad je to bilo mnogim odavde samo misaona imenica. Još jedan bitan segment, a to je obitelj. Vi ste vjerojatno imali podršku obitelji. Imala a čini mi se da neke žene šute baš zbog tog što se boje reakcije obitelji. Moja možda, ovo nije za pohvalice, ja sam rastavljena. A se nisam udavala ponovo. Razvod je bio doista dva mentalna sklopa. Makedonija jedno drugačije podneblje. Ja sam uzela svoj kapital iz svog braka, to je bio moj sin, i rekla ja ću se posvetiti njemu i svoje struci. I moj sin je bio moja najveća podrška i moj otac. To su dva muškarca važna u mom životu. Majka je bila tiha, ona ruka koja podmetne kad osjeti da mi je teško, ali mi nije nikad ništa pitala. Sin me odmah pitao. Sinu, dok smo još bili u Prijedoru, nisam rekla šta mi se dogodilo. Jer, to je u knjizi, da. Jer znala sam da bi ga ubili. On ne bi mogao to otrpiti. Ali mi je tražio tu istinu kad smo došli u Zagreb. I onda sam mu rekla što je bilo i rekla sam: o tom ja ne bi više, sine, da razgovaramo. I on je rekao: slažem se, mama, ali uz tebe sam stalno. To smo završili. A koliko je bilo važno pisanje knjige? Čini mi se da je to isto jedan jako bitan segment. 3 godine sam pisala. Mislim da je to bila moja osobna psihoterapija. 3 godine sam knjigu pisala. I zatvorivši korice knjige, ja sam odjedanputa osjetila da sam ja nova, čvrsta, baš osoba koja je sa sebe skinula golemi teret. Ponosna sam na tu knjigu. Napisala sam ja i drugi dio, Domovina boli, ali mi je sin rekao: mama, znaš, ti imaš mene, pa pripazi. Jer tu ima puno sjećanja. Recite mi, jeste li, nakon što ste je zatvorili, jeste li je ikad otvorili? Jeste li ikada? To sam znala, da. Ne. Pretpostavljala ne. Sam. Ali sam doživjela da su me zvali. Jednu noć me je probudio. Rano sam zaspala, što je bilo čudo. Potonula, došla sam. Moj posao je bio vođenje stranih novinara po bojišnici. I moji nisu znali. Ujutro sam odlazila, mislili su da ja radim u uredu.
A moje je bilo doista. Ja sam kod Županje Skela, pa ključavam Sava po noći na Orašu kad su vidovice padale. Prsa u prsa su borbe bile, mislim i ja sam tamo bila. Ali nisam se plašila uopće. Ja sam se plašila noža četničkog, ovo moja vojska, ako mene šta će se plašiti, šta njima bude, bit će i meni. I odjedan put sam osjetila bila da zatvoriš i tu stranicu, da je takva jedna čvrstina, takva je u stvari jedno olakšanje iz mene izašlo. Kao da se nikad ništa nije dogodilo. Bila sam sama sebi psihoterapeut, vi vjerovali ili ne, ali ja nisam nikad bila ni kod psihijatra, ni kod psihoterapeuta. Evo, možda možete nagovoriti žene da pišu, nije bitno kakva je gramatika, nije bitno... Neki napišu, to je najlakši vid i to, i ono, ja nisam sve napisala, jer ne bi podnijela. Pa htjela sam reći da me pukovnik nazvao jedan i rekao, muškarac sam iz Pule. Vašu knjigu sam čitao i kaže, zato što je žena čitala pa plakala, meni dosadilo, idem ja vidjeti što, kaže, sad plačem ja. I znala sam tada da postoje ljudi i vojnici su ljudi. Jadranka, hvala vam lijepo što ste bili danas naš gost. Evo, mi smo se danas doticali Orašja. Ja sam kao novinarka. Ja o Orašju, reći ću vam, ja o Orašju samo znam to. Da tamo, ako je itko počinio zločin, to je počinjen zločin od strane četnika. A onaj tko je branio svoju rodnu grudu, nije počinio zločin. Da, ja sam kao novinarka u to vrijeme, s vremena na vrijeme, na jedan dan odlazila i tamo. I ono što se meni usjeklo, a to je da svaki put kada bismo preko te skele išli... Se sjećate one Zemunice gdje su bili sklonjeni. Unutra sam ulazila. Bio vam je onaj pukovnik Tadić, mislim, hodao je u šlapama, jer je... on je Hosovac bio. Da. Jer je rekao, joj, pa kaže i žene mi šalju, šta je s tobom ženska glava? Ja se kezim, bojišnica, pa šta? Da, i to je u biti jedan osjećaj kao da ste došli na kraj svijeta, kao da ste na rubu neke litice i nema dalje. Nešto nevjerojatno i doista jedno iskreno divljenje prema svim tim mladim ljudima, prema svim tim koji su obukli hrvatsku odoru i koji su bili tamo, jer doista biti u to vrijeme tamo graničilo je ja čak i sa reći, ludošću. Od moje sestrične, muž, pokojni Ante Patjak, bio je gradonačelnik. Izveden je iz zgrade kad su Srbi ušli i pucano mu je u glavu, metak u glavu je dobio. Nije imao oružje, samo je imao uniformu HVO. Ženu su mu spasili. U zadnji moment su je vojnici naši ubacili u čamac. Danas živi u Švedskoj. Takvih slučajeva je jako mnogo. To vam je Oraše, to je Modrića, to je jedno do drugoga nanizano. I danas da ti dečki koji su branili zemlju, a to je i granicu Hrvatske su branili, da odgovaraju, da budu hapšeni i da budu maltretirani. Zaboravlja se da su branili i Bosnu i Hercegovinu. Poštovana Jadranka, puno vam hvala što ste bili naša današnja gošća. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledatelji, mi smo danas govorili, spominjali smo Orašje, o tome što se događalo tamo. Naša sljedeća tema upravo će biti Orašje, upravo će biti uhićenje 10 Hrvata i ono što se 92. 93. i dalje događalo u tom prostoru. Imaćemo dva gosta, govorit ćemo o specijalnom ratu protiv Hrvatske. Dakle, rat protiv Hrvatske još nije gotov, ali mi se nadamo da će jednoga dana i tome doći kraj. Hvala lijepo što ste bili s nama. Vidimo se utorak.